Dragi prijatelji, ja sam Krešimir Čabaj i zastupnik sam Domovinskog pokreta u Hrvatskom saboru. Domovinskog pokreta, stranke koja je prije više od 4,5 godine osnovao gospodin Radić, zajedno sa 100-tinjak ljudi koji su zajedno dijelili ideju domoljublja i svega onog što diše Hrvatsko. Pristupili smo podizanju i zidanju infrastrukture stranke kroz ogranke i kroz taj smo proces naučili koliko je to teško i zahtjevno. Svaki pojedini kamen, svaku pojedinu ciglu je trebalo cijeniti, jer dobrih ljudi je malo, pogotovo onih koji su spremni izložiti rizik u svoj ugled. Htio bih reći da u ovih zadnjih nekoliko mjeseci stvari koje su se događale ne idu na korist Domovinskom pokretu. Mi kao stranka smo sebi zadali važne i prevažne zadatke od kojih smo mnoge ostvarili. Jedan od tih ključnih je bio da i stranku etabliramo na poziciji treće političke snage u Hrvatskoj, koja je ozbiljna i koja zapravo je odraz želje, podjednake želje svih Hrvata koji žive širom naše domovine. A iz izjava ponekih odluka i najava bivšega predsjednika stranke vidimo da on tu stranku usmjerava u jednom drugom pravcu, unatrag. I postavljam pitanje svim našim sabornicima, zastupnicima koji će birati predsjednika stranke. Neka si pokušaju neke od tih najava zamisliti da se ostvare. Poput one gdje je najavio da je već sve dogovorio za lokalne izbore u 5. izbornoj jedinici. Pokušajte si zamisliti da se to doista ostvari. S jedne strane, njemu i uskom krugu suradnika je to osigurano 5 godina do 2029. S druge strane, Domovinski pokret će se rasuti i raspasti na ostatke ostataka, gdje će biti marginaliziran i od nacionalne biti pretvoren ponovo u regionalnu strančicu kakvih ima na desetke u čitavoj Hrvatskoj. A što ćete vi? Što će ostaviti vama? Kao što bi rekli u Dalmaciji, ostavit će vam lišo karte i falša obećanja, koja će se raspuknuti kao balon od sapunice kad u njih prestanete vjerovati ili kada odbijete biti korisni poslušnici. I stoga, glasajte za Marija Radića i Hrvatsku sa svih strana naše domovine, a ne samo, a nećemo nikad pristati na to da budemo žrtva zapravo ove jedne gusarske operacije, rekao bih, koja ima za cilj samo uništenje Domovinskog pokreta kroz kratki i duži rok.